U Sjenici je održan radni sastanak mladih Bošnjačke demokratske zajednice Sandžaka na kojem je bilo riječi o stanju mladih na nivou opštine Sjenica. Govorilo se i o reformama unutar mladih Bošnjačke demokratske zajednice u Sjenici kao i o planovima koje treba sprovesti u budućnosti. Predstavnik mladih ove stranke u Sjenici, Benjamin Vejsilović, je izrazio svoje zadovoljstvo povodom posjete članova predsjedništva mladih iz Novog Pazara. Na sastanku smo razgovarali o načinima poboljšanja uslova mladih, jer ako hoćemo mladi grad, ako hoćemo sve da nam ide nabolje, moraju se mladi uključiti, jer sve ono što se dešava ovdje u Sjenici, u Novom Pazaru i cijelom Sandžaku tiče se nas mladih, tiče se toga da mi ostavimo budućim generacijama nešto na bolje, znači da im ostavimo što bolje uslove kako bi oni djelovali. Gosti iz Novog Pazara zadovoljni atmosferom i optimizmom omladine u Sjenici kažu raduje ih svježina omladine i najavljuju da će nastaviti sa posjetama ostalih sandžačkih gradova. Danas smo u Sjenici, nastavljamo sa reformom omladinskih ogranaka sjevernog i južnog dijela Sandžaka. Veoma sam zadovoljan sa utiscima i nosim pozitivne utiske sa ovog sastanka. Omladina je spremna da mijenja stanje u Sjenici na bolje. Mladi su svjesni da će edukovani dio omladine preuzeti značajnu ulogu u vođenju stranke i vlasti u budućnosti.